Uzbuđeno se u Zračnoj luci Osijek očekivao dolazak novog zrakoplova u floti osječke tvrtke Air Pannonia. Jedan od razloga definitivno je taj što se i nije bog zna što puno letjelo iz osječke luke, a niti se nad Slavonijom posljednjih godina, a posebno sada u vremenima raznih ograničenja zbog koronavirusa, moglo vidjeti zrakoplova uopće. Uostalom, vidljivo je to i na aplikaciji kojom se i pratio dolazak nove Cessne. Iako je u trenucima kada smo pogledali novi zrakoplov tek bio blizu Bjelovara, na dolazak u Osijek trebalo je pričekati svega 10 minuta jer Zagreb-Osijek pređe za 22 minute. I onda konačno... A potom je nakon jednog preleta novi zrakoplov sletio po prvi puta u Osijek, gdje su ga dočekala i dva vatrogasna vozila i priredila svečani voden luk. Prizemljio ga je mladi kapetan Krešimir, inače sin Osjećanima dobro poznatog pilota Miroslava Vlašića, koji godinama grad štiti od komaraca. Novi zrakoplov malo ipak noviji od legendarnog Antonova. 2004. godina proizvodnje i ima samo 4200 sati naleta, što je u nekom zrakoplovnom žargonu jako malo. Tako da avion je doslovno kao novi, mogu slobodno to reći, s tim da je avion prošao detaljnu inspekciju prije ispostave u Hrvatsku i u autoriziranom servisnom centru od strane Textronat proizvođača zrakoplova, gdje je to, ne bi vjerovali, koštalo 250.000 eura, i avion je doveden zaista u jedno jako, jako dobro stanje i smatramo i mislimo da će nam služiti narednih 10 godina. Novi mlažnjak u floti Air Pannonije sada treba još dobiti hrvatske tablice, odnosno treba ga registrirati, a za otprilike mjesec dana moći će ga se vidjeti nad europskim nebom. Mi smo sad zapravo ostali jedini oblik prometa koji je opće na neki način dostupan putnicima, jer su komercijalne velike linije prizemljene, i to je u jednu ruku donijelo nama veliku prednost. Međutim, desila se jedna negativna stvar u svemu tome, što ljudi koji su prije letili sa biznis klasom, oni jednostavno sada očekuju da će za te novce letiti privatnim avionom. Iako je zbog toga cijena rada pala, Vlašić kaže kako se nemaju što žaliti, jer za razliku od mnogih drugih oni ipak lete. Prošle godine imali su 1500 sati naleta, a sada s novim zrakoplovom u floti očekuju to povećati. Nova Cessna tako je treći mlažnjak u floti osječke tvrtke, što ih čini po tome jedinstvenim u Hrvatskoj. Inače, naša tvrtka se bavi, znači, svim segmentima zrakoplovstva, a točnije ovi zrakoplovi koriste se za prijevoz VIP putnika i prijevoz organa. Kakvi putnici su to, recimo, iz Osijeka znamo li? Pa zapravo o nekim putnicima ne smijemo ni govoriti, ali znači to su VIP putnici, putnici iz nekakvog biznis svijeta, show biznisa i sporta. Što se borbe protiv komaraca pak tiče, u Air Pannoniji kažu kako su oni spremni, a uskoro bi trebao stići i novi zrakoplov, također iz Britanije, s kojim će neprestanu borbu protiv napasnika lakše voditi.